Veliki pozdrav za sve pratioce mog YouTube kanala. U emisiji koju objavljam na mom YouTube kanalu bavit ću se jednom temom koja zaokuplja pažnju ne samo srpske javnosti, već i javnosti na međunarodnom nivou. Radi se o slučaju takozvanih niških hakera, odnosno prevaranata koji se nalaze u postupku izručenja SAD-u jer se protiv njih vodi sudski postupak u Dallasu. Kao što sam i najavio, kada su krajem jula pušteni iz ekstradicionog pritvora, da je to urađeno sa ciljem da oni nestanu, dobili smo potvrdu 1. septembra kada su naši mediji objavili da su troje glavno osumnjičenih koji su bili organizatori ove grupe nestali. Radi se o bračnom paru Krstić, Kristijan Krstić, koji je bio označen kao vođa ove pomenute grupe, njegova supruga Ksenija Fejzatilano Krstić i Marko Pavlović. Pomenuta lica se nisu javljala policiji, ako su imali obavezu 2 puta nedeljno da se prijavljaju u policijsku stanicu lokalnu. Od porodica Krstić od 5. avgusta 2021. godine, a Marko Pavlović čak od 29. jula 2021. godine. Iako, znači, odavno se zna, već je ovo mjesec dana da su oni nestali, tek 1. septembra je javnost o tome obaveštena i to je iz razloga zato što je do 3. septembra Ministarstvo pravde imalo rok da pošalje dodatne informacije sudu u Strasburu koji odlučuje po njihovoj žalbi vezano za izručenje i naravno Ministarstvo pravde je to uradilo i tek pošto su oni to uradili, ova informacija je puštena u javnost. Ja sam rekao, znači, da je čitav postupak i ekstradicije otezan upravo da bi isteklo godinu dana koliko oni maksimalno mogu biti u tom ekstradicionom pritvoru, jer za tih godinu dana mora da se odluči da li će oni biti isporučeni ili neće biti isporučeni. Ne mogu se, znači, duže držati i 24. jula su pušteni na slobodu da bi nestali. Glavni organizatori su nestali zato što oni su kopča između njih i ljudi iz vrha vlasti kojima su plaćali za zaštitu da bi mogli da rade svoju prevarnu kombinaciju. I oni su izuzetno nezgodni svedoci kojima naša vlast ne želi, nikako im ne odgovara da se oni nađu u SAD-u. Jer jedini oni mogu da ih zakanale. Ostali će bez problema moći biti izručeni jer oni nemaju te kontakte i te informacije koje ima pomenuta trojka. Čim su oni, znači, izašli i kako su nestali, moguće su samo 2 solucije, ili da više nisu živi ili da su ciljano sklonjeni. S obzirom da se familije njihove nisu prijavile nestanke i da nije kod njih nikakva neobična aktivnost u tom pravcu, onda je ova opcija da ih je neko moćan sklonio na neku sigurnu lokaciju u Srbiji najverovatnija. Jer oni regularno na svoj pasoš nisu mogli da napuste zemlju, zato što je, s obzirom da im je zabranjeno napuštanje mjesta boravka, nemoguće da regularno napuste Srbiju, a gdje mogu da se sklone kada su na poternici SAD-a. Ono što je bitno reći da kod pomenutih lica se nalazi ogromna količina keša. Samo na jednom računu Ksenije Fejzatilano Krstić nalazilo se 250 miliona evra. I naravno da oni se nalaze negdje u Srbiji, na nekoj lokaciji, sigurno i da im neko moćan pruža zaštitu, sa ciljem da izvuče novac od njih, ali to neće ići tako lako jer oni znaju da su posle toga gotovi. Jer nezgodan svedok nikome ne treba i završit će u ćevapima ili će završiti u kiselini. To je jasno. Zato će oni gledati maksimalno da otežavaju to ispumpavanje novca jer znaju da posle toga su gotovi. Ovo što je zanimljivo i što dokazuje da je ovo sprega države i njih povodom ovog nestanka je činjenica da je Kristijan Krstić i njegova supruga ostavili 4 dece, od kojih najmanje je 9-mesečna beba, zajedno sa dadiljom u Nišu. Ako oni od 5. nisu dostupni policiji, zašto Centar za socijalni rad nije reagovao i oduzeo tu decu? Jer ona se nalaze bez roditeljskog staranja. Imate 4 maloletne dece koje brine dadilje. Pa Centar za socijalni rad bi morao da reaguje. Imamo slučaj da Centar za socijalni rad reaguje i otima decu ljudima kada iz nemaštine ne mogu da prehrane svoju porodicu i dodeljuju ih u hraniteljske porodice da im plaćaju po 40.000 dinara. A u ovom slučaju, kada je dete ostavljeno, znači, bez roditeljskog staranja, Centar za socijalni rad ćuti, što je jasno, znači, da je neko vrlo moćan iz države u sve ovo upetljan i zato nema nadležnih državnih instanci i organa da reaguju. I to je apsolutni dokaz toga. Što je bitno istaći vezano je za tu odluku suda u Strasburu. Cela komunikacija je ispraćena od strane Amerikanaca i tačno znaju koliko je para dato, ogroman novac, radi se o milionima evra, je dat bugarskom sudiji koji je preuzeo na sebe da završi odluku suda i on je završio privremenu meru kojom je odložio da protekne taj rok od godinu dana i da se oni nađu na slobodi. Odložio je to izručenje. Jer ovdje je pravosudno prošlo sve instance. Sud je, znači, apelacioni potvrdio odluku o izručenju i ostalo je samo Ministarstvo pravde da odluči da li će isporučiti te državljane naše Americi ili neće. I obraćanje sudu u Strasburu je zaista jedna pravna akrobacija koja do sad nije bila zabeležena. I sud u Strasburu šta može da traži? Može da traži isto ono što smo mogli naše ministarstvo da traži. Garanciju da neće biti primenjena smrtna kazna, jer je to jedan od uslova da izručite nekoga ako vi nemate smrtnu kaznu, a Evropa je nema, i da će imati fer i pošteno suđenje. I Maja Popović kao ministar pravde je to mogla tražiti od Amerikanaca i oni bi napisali, znači, da neće biti smrtne kazne i da će biti fer i pošteno suđenje. Ali je suština ovdje da je njima tamo robija od 30 godina sigurna, s obzirom da već praksu da su ljudi za slična dela samo za manje iznose osuđivani na ogromne i drakonske kazne. To je ozbiljno krivično delo u Americi. A i 5 godina robiju u američkom zatvoru vam je kao smrtna kazna. Ko je lud, ko možda ide u američki zatvor iz Srbije, gde niste tamo državljani, niste u kontaktima, to vam je smrtna kazna apsolutna. Tako da ozbiljna robija njima naravno preti, ali prosto vi ne možete da utičete na državu u kojoj se sudi. Sudi se po njenim zakonima. Ali jednostavno nema samo smrtne kazne. I ova akrobacija je isključivo poslužila da bi se oni našli na slobodi. Jasno je da će odluka suda u Strasburu biti nepovoljna i zato su oni već pripremili teren. Eto, mi nismo više, oni nam nisu dostupni, ne nalaze se u Srbiji, mi ne možemo da ih isporučimo. Ponavljam, ovo troje lica su očigledno nezgodni svedoci. Sad da se vratimo na ono što ja uporno pričam godinu dana. 24. jula kada su ta lica uhapšena, direktno, znači, po zahtevu FBI-a, i FBI je rukovodio akcijom hapšenja i to su mediji objavili, oni se predstavljali kao nekakvi hakeri. Oni nisu nikakvi hakeri, oni nisu hakovali ništa. Radi se o prevarantima. Već ide i priča po društvenim mrežama, pa oni su u Americi, iskoristit će njihovu pamet, pa su ih i mediji branili, pa to su naši genijalci, oni su ljubomorni, ništa su genijalci. Ne, nisu oni genijalci. Radi se o prevari sa kriptovalutama. Za rudarenje kriptovaluta vam ne treba pamet. To svako može da radi, kao i za prevaru. Prevaranata imate na sve strane koliko god hoćete. Tako da se ne radi o nikakvim ljudima koji su nešto smišljali, nego prosto klasična prevara samo sa bitcoinima. Kako je nastala prevara? 2011. godine su oni krenuli da rade i nesmetano rade, evo, skoro 10 godina. 2011. godine je bila Demokratska stranka na vlasti. Od 2012. su došli naprednjaci i sve vreme oni uživaju zaštitu države. Mi ceo taj period imamo Tužilaštvo za visokotehnološki kriminal. Imamo posebnu jedinicu u okviru službe za borbu protiv organizovanog kriminala koja se bavi visokotehnološkim kriminalom. I šta oni rade? Gone ljude po Facebooku i Twitteru koji pišu protiv Aleksandra Vučića. Za to se ljudi hapse, a Srbija je postala svetski centar za digitalne prevare. Nije ovo jedina prevara, ima mnogo prevara. Kako VTK naš nije reagovao? Kako je moguće da Amerikanci moraju dođu iz Amerike da hapse ljudi? Oni su inače na optužnici u Dallasu zato što su prevarili američke državljane za $70 miliona. E sad, ako je ta prevara samo američki državljana za $70 miliona, odakle njima samo na jednom računu $250 miliona? Pazite, za tih 10 godina oni su morali da žive i da troše. A vidjeli ste kad su uhapšeni da su imali vrlo lagodan život, da su to vile po Srbiji. Pa da su imali luksuzne automobile i to veliki broj luksuznih automobila, skupocene satove. Ali je to smešno spram 250 miliona samo na jednom računu keša. 250 miliona evra. Ukupan iznos te prevare iznosi preko $500 miliona i prevareni su državljani širom sveta. Ali jedna stvar kad vi prevarite, ne znam, Vijetnamca ili Bugarina ili Poljaka, a sasvim druga kad prevarite državljani Amerike, jer je Amerika izuzetno moćna država koja reaguje po celome svetu. Ako su po nečemu poznati, to je da štite svoje interese i interese svojih državljana, ma gde se oni nalazili u svetu. I tu vam zaštita ne znači ništa. To što vas štiti Aleksandar Vučić, možda vas štiti kogod hoće u Srbiji, od toga kada se Amerikanci stave na poternicu, nema zaštite. I to je suština problema. Oni su, znači, nesmetano radili. I šta su radili? Krenuli su da rade sa bitcoinima kad je bitcoin bio nekoliko dolara vrednost, 2011. godine. Posjećam da su se kriptovalute i bitcoin kao jedna od prvih pojavile 2009. Da je prvo plaćanje izvršeno 2010. kada je za 10.000 bitcoina kupljene 2 pice. To je prvo plaćanje bitcoinima. Znači, 2011. godine oni su krenuli da rade, imali su džabe struju, jer cela Srbija rudari struju, to je državni posao, odnosno svako ko je u kombinaciji sa ljudima iz vlasti, on može da koristi besplatnu struju koju mi svi plaćamo, putem javnih preduzeća, opština i ostalog, i njima je trošak manji. I onda su mogli da prodaju unapred kriptovalute, da rudare za vas u pola cene. I oni su računali da će to biti jedna klasična piramidalna prevara, kao jezdada fina, mislim, poznata širom sveta. Da će jednom rasti Bitcoin, u jednom trenutku da će da izgubi potpuno vrednost i da ne vredi ništa i super, zaradili su novac. Međutim, desilo se ono što nisu očekivali, to je da Bitcoin konstantno rastao. I sad, ako nešto ste, što je vredilo $10, vi prodali za $5 unapred, a ono skoči na $500, pa ne isplati vam se da prodate. I odlučili su da prevare te ljude tako što će da pozatvaraju platforme i da zadrže Bitcoin. I stalno su otvarali nove platforme i iznova radili te šeme. Bitcoin nikako nije padao i to je sva suština tragedije tih prevarenih ljudi, a i njihovog ekstra profita. Posjećam se u jednom trenutku je Bitcoin vredeo ove godine i $60.000. I suština problema, Amerikanci ne traže novac. Oni bi mogli sad da isplate za $70 miliona i da daju kamate ako treba, da daju duplo toga, da nemaju problem. Ali nije u tome stvar. Amerikanci traže svoje bitcoine, a ti bitcoini ne vrede $70 miliona. Znate, ako ste vi, ne znam, mogli da kupite 20.000 bitcoina 2011. ili 50.000 bitcoina, to kad u 2020. vredi $1.2 milijarde ili $2 milijarde. E to oni traže bitcoin. I to je ozbiljan problem jer taj bitcoin više nije kod njih, oni su to dalje ili prodavali ili davali političarima u Srbiji i moćnicima za zaštitu. A za sebe su zadržali pare. I kod njih se nalazi novac od prevare, a bitcoini su dati dalje. I to je izuzetan problem i naše vlasti ne znaju kako će to da reše. Čim su oni uhapšeni, znači 24. jula 2020. godine, ja sam odmah izašao i objasnio, znači, da se radi o Bitcoin prevari, da to nisu nikakvi hakeri i kako je izgledala ta prevara. Odmah posle toga jedno lice je tražilo da bude na sopstveni zahtev isporučeno Amerikancima. Antonije Stojiljković, on je želeo, znači, da ode da mu se sudi u Americi i naravno odmah je krenuo pritisak. Pa nemoj, pa ostali će biti u problemu ako ti bude želeo. Na svaki način su pokušavali da ga odgovore. Kada nisu uspeli, išlo se na otezanje. Pa je bio apsurd da se o njegovom izručenju odlučuje po žalbi na apelacionom sudu, iako je to lice nije se ni žalilo, nego je na sopstveni zahtev tražilo da ga isporuče. Ali je to bila kupovina vremena, jer vlast je znala, ispratila je komu dolazi u pritvor, kontakte njegove s ambasadom, kontakte njegovog advokata i prosto znali su koji je to problem i šta znači činjenica da će on otići u Dallas i pričati tamo. I na sve načine su pokušavali da kupe vreme. Ono što je izuzetno zanimljivo vezano je za to lice jeste da je on bio povezan sa pevačem, reperom Stefanom Đurićem Rastom. A Stefan Đurić Rasta, posjeća vas, da je sarađivao sa Veljom Nevoljom i njegovim kriminalnim klanom. I kada je Velja Nevolja uhapšen, sjećate se da je kod njega pronađeno svega €30.000 u kešu. Što je izuzetno smešna cifra s obzirom na razgranati dijapazon kriminalnih aktivnosti koje je imala ta grupa. I naravno, i zvanično saopštenje i tužilaštva i policije je bilo da je novac sklonjen u kriptovalute i da se nalazi na digitalnim platformama i da oni ne mogu da uđu u trag tom novcu. Kriminalci su naravno pronašli način kako će da sklanjaju svoj novac, kupuju bitcoine. Zato i ide vrednost tih bitcoina toliko i zato je toliko potražnja za kriptovalnim valutama. Jer kad imate ogromnu količinu keša, sad zamislite da trebate da iznesete $100 miliona iz Srbije, da kupite narkotike, recimo, u Južnoj Americi ili da prebacite pare iz jedne zemlje u drugu zemlju. Bilo koje zemlje. To su šleperi novca ako imate keš. Ako imate Bitcoin, pa to vam je jedan hard disk eksterni. Mnogo je lakše izneti tako pare iz zemlje. I upravo zato i kriminalci koriste te kriptovalute i toliko se plaća, naročito droga, oružje u tom svetu, znači putem kriptovaluta. I upravo posle hapšenja hakera iz Niša, početkom avgusta 2020. godine, američke službe su zaplenile $4 milijarde u bitcoinima koji su pripadale Islamskoj državi i Al-Kaidi, koji su bili namenjeni za kupovinu oružja. To je direktno povezano inače sa tom akcijom u kojoj su uključeni i hakeri iz Niša. Znači, taj Bitcoin kasnije ima svoj dalje put. I Amerikanci prate Bitcoin. Još jedno lice pored, znači Kristijana Krstića, njegove supruge Ksenije i Marka Pavlovića, je izuzetno, očigledno, nezgodan svedok. I ja sam najavio da bi on isto mogao da završi kao potencijalni samoubica, odnosno da će ga ubiti i pripisati samoubistvu. I jedini razlog zašto je živ je upravo moj intervju od pre nekih mjeseci i po dana gdje sam o tome govorio. Naime, to je jedini čovjek koji se oglasio u javnosti, a pripadnik je ove grupe. On je dao intervju u režimskom tabloidu Informeru, preno ga i Kurir. I ono što je zanimljivo, u početku kad je ta grupa ukapšena, samo su se bavili sa njima opozicioni mediji. A sada su počeli da se bave uglavnom režimski mediji. To je jako zanimljiva činjenica. I u intervju taj pomenuti Nenad Mladenović je rekao, pričao je kako se on uopšte našao u tom slučaju, kako on nema veze, kako je on samo podizao digitalne platforme za naručioca, i rekao je da je za račun izvešnog Miroslava C., koji je bio naručilac svih poslova i koga on označava kao neko lice koje je glavni, ajde da kažem, mozak i finansijer ove operacije, i kako on kaže ima 1000 kvadrata u Beogradu, od njega niko ne juri i ne pominje, unajmljen da ode da postavi hardvere u Kini za rudarenje Bitcoina, čime dokazuje postojanje rudarenja Bitcoina, i da podigne određene digitalne platforme za trgovinu tim kriptovalutama za račun jedne firme čiji su vlasnici, kako on kaže, jedan Englez i jedna Kineskinja. I taj posao je on obavljao krajem 2017. godine. U januaru 2018. godine sve je išlo normalno dok on nije čuo telefonski razgovor između izvesnog Zvonka, samo pominje ime Zvonko, vrlo zanimljivo, i tog Engleza, da mu je rekao kada on završi posao, reši ga. I on se uspaniči, uplašio, obratio se našoj ambasadi u Pekingu i pobegao je za Srbiju preko Rusije. Kako se vratio u Srbiju, kaže, kreću njegovi problemi, pritisci od Miroslava C., od kriminalaca, ali ga direktno kontaktira i FBI. Znači, FBI direktno ga kontaktira, preskače klasičnu saradnju međudržavnu, ne obraća se našim pravosudnim organima, našoj policiji, što je normalna procedura u tom slučaju, nego se direktno obraćaju njemu. I on, naravno, posle toga briše platforme određene koje je podizao. FBI to i radi sa ciljem da vidi ko će podići nove platforme, da pohvata grupu i da isprati kako će to dalje ići. I u celom tom pritisku koji on trpi tokom tog perioda čini krucijalnu grešku. Nekoga je navuko da kaže da je pokušao da se ubije. Zbog pritiska, zbog svega što mu se dešava, eto, odlučuje da pokušao da se ubije, ali nije uspeo. I upravo to će biti glavna pokrivalica kada ga budu ubili. Ja sam rekao, ili ćemo ga naći obešenog, ili će skočiti sa zgrade, ili možda u neku reku da se udavi, ali pošto nije iz Beograda, ne može sa Pančevca da skače, da ga Renato vadi. Naći ćemo ga likvidiranog, pripisat će se da je samoubistvo, jer eto, čovjek je već pokušavao, s obzirom da će ga izručiti Americi, da je to sada jasno, on je digao ruku na sebe. Jer je nezgodan svedok i nekome ne odgovara da on također propriča. Ali nije slučajno pušteno ime Zvonko, radi se o Zvonku Veselinoviću koji je umešan u ceo ovaj slučaj. Neko je namerno mu i rekao da pomene to ime. Što se tiče prevara sa kriptovalutama, jako je bitno objasniti da je Srbija postala centar tog kriminala. Mi smo jedna od glavnih svetskih tačaka. Naime, ovdje se mnogo rudare kriptovalute, to je prva stvar. Neko će sad reći, kad pogledate mapu rudarenja kriptovaluta, pa nije to toliko u Srbiji izraženo. Jedna je stvar gdje se izrudario Bitcoin, druga je stvar gdje je Bitcoin prijavljen. Znači, ovdje se rudari i mi plaćamo rudarenje. U svakom javnom preduzeću, opštini, republičkom organu, u brojnim firmama nakače se, znači, i rudare, a struju plaćaju građani Srbije. I onda imaju nikakav utrošak. U tim poslovima jasno je da je umešan vrh države, jer jedini vrh države može da vam dozvoli da tako nešto radite. I ko su lica koja i iza ove grupe stoji, iza svih tih digitalnih prevara i kriminala, na kraju se svodi sve na 5 imena kada idete do vrha piramide. To su lica koja su označena od strane Eddie Bernie Johnson još jula meseca 2017. godine, a ponavljam, 2 nedelje pre njenog pisma Majku Pensu, ja sam ta lica u svom govoru u Narodnoj skupštini 29. juna 2017. godine prilikom izbora Ane Brnabić za predsjednika vlade označio kao lica koja su gospodari svega u Srbiji. Radi se o Andreju Vučiću, Slaviši Kokezi, Zvonku Veselinoviću, Nenadu Kovaču zvanom Neša Roaming i Nikoli Petroviću. Za rudarenje kriptovalutama, pored struje, neophodan vam je i hardver. Hardver jedini može da obezbedi Nenad Kovač, jer je on vlasnik i Tehnomanije i Vin-Vina i on ima monopol na uvoz praktično celokupne elektronske opreme u Srbiji. Zastupa i Huawei i Samsung i glavni u poslovima s telekomunikacijama i IT sektorom. I njegov poslovni partner u firmama je Nikola Petrović, koji je u tom trenutku bio direktor Elektromreže, s kojim zajedno prave mini hidroelektrane. I bez njih nema tog posla. Tu je i Zvonko Veselinović, i Slaviša Kokeza i naravno Andrej Vučić kao zastupnik interesa svoga brata. I ta petorka su u svim poslovima, uključujući znači ove poslove. Pored toga, brojne javne ličnosti su umešane u ceo ovaj slučaj. Tako je i američki glumac Steven Seagal prvi koji je potpisao sporazum o priznanju krivice. Februara meseca ja sam objavio taj sporazum ekskluzivno, jedini u svetu, prvi u svetu. On je priznao krivično delo kada su ga pozvali američki tužioci i opisao je detaljno kako se upleo u taj slučaj. Platio je kaznu $300.000 i rekao je: bio sam u Srbiji, dobio sam državljanstvo od Aleksandra Vučića i pasoš, predsjednik Republike me znači primio, upoznao me sa svojim prijateljima, to je bio Zvonko Veselinović i Veselin Milić koji je direktor Beogradske policije. I on je čak čovjek išao u smotru policije sa njima i oni su ga povezali sa pomenutim mišljama. I on je za njih reklamirao Bitcoin taj u Americi. Za to je dobio $1.000.000 u Bitcoinu i $250.000 u kešu. Sve to priznao, potpisao, predao slike, platio kaznu, predao šta je od njih dobio i tako je okončao, ajde da kažem, izvukao se da ne ide u zatvor. Nije on jedina javna ličnost koja je umešana u ovo. 7 dana otprilike posle hapšenja i posle mojeg objašnjenja o čemu se radi, Novak Đoković je tužio NN lica. Pitanje je šta je s tim postupkom, ja bih volao da znam da li je pokrenut protiv, da li se utvrdilo ko su ta NN lica koja su zloupotrebila njegov lik u trgovini kriptovalutama, odnosno iskoristili ga za reklamiranje tog Bitcoina. Upravo je to ova grupa pomenutih nišlija, a njega su u to upetljala njegova tašta koja je poslovni partner Nikole Petrovića i Nenada Kovača u mini hidroelektranama. Ona je suvlasnik njihove zajedničke firme koja ima najviše mini hidroelektrana u Srbiji, ali njegov stric Goran i otac Srđan su bliski prijatelji i druže se sa Nenadom Kovačom, što je logično imajući u vidu da je Nenad Kovač još od početka Novaka Đokovića kao tenisera bio poslovno vezan, odnosno ulagao novac u Đokovića. Sjećate se da je Srđan Đoković pominjao svojevremeno da, znate, kad tek počinjete, tenis je skup sporta, nema puno ljudi zainteresovanih da ulažu. I tad je morao i ko zelenaša da uzima pare i da se povezuje sa raznim licima sa kojima ne bi. Jedno od tih lica je Nenad Kovač. I sada kada je Đoković na vrhuncu slave, naravno da bi svi htjeli da sarađuju sa njim, ali onaj koji od početka sarađivao, kada si uzeo u kanđe, vi ne možete da se izvučete iz tog zagrljaja. I oni su ušli u zajedničke poslove i, nažalost, uvukli su i Novaka Đokovića u to i sva sreća je da sada, pitanje je do kada će to biti, što ga nisu Amerikanci otvorili jer bi mu uništili karijeru i satrli bi ga. A ponavljam, njega u svetu izuzetno mrze, upravo zato što je toliko uspešan, što je toliko bolji od njih i zaista se radi o jednom od najvećih sportista i Srbije, a i sveta, svih vremena, svakako najvećem teniseru i zaista je šteta što je i tragedija što je preko porodici, preko pomenutog Nenada Kovača uvučen u kriminal i Nenad Kovač je zaista kriminalizovao to i Novaka Đokovića. Pored ovih digitalnih prevara ima i drugih. Ja vas podsjećam da smo mi država iz koje su se krali američki izbori. Dominion je ovdje razvio softver za izbore glasačke mašine na kojima se glasalo u Sjedinjenim državama i upravo je ovdje kreiran softver koji je prebacio glasove sa Trumpa na Bajdena i Bajdenu dodavao glasove i omogućio mu pobjedu na izborima. Znači, to je sve rađeno iz Beograda, softver je pisan iz Beograda, u Beogradu prekrajanje rezultata je bilo iz Beograda, a Goran Obradović, koji je suvlasnik tog patenta za brojanje glasova, odnosno softvera, i koji je ujedno i potpredsjednik i suvlasnik Dominiona. Znači, lice je srpski državljani. Imaju druge brojne prevare, pa ne zaboravite da je i Ruža Ignjatijeva bila u Srbiji, kada je iz Bugarske morala da pobegne. To je jedna od najvećih prevara u svetu. Milijarde su pitanja, mislim 3,2 milijarde preko OneCoina, kriptovalute. Pa imate i Aleksandra Ignjatijevića, lice koje je likvidirano. To je slučaj koji Nemci vode, koji je prijavio. To nije kriptovaluta, ali su to digitalne berze gdje su varali državljane Nemačke i širom Evrope preko call centara u Beogradu i u Sofiji. Ogroman broj tih call centara funkcioniše, znači, u Srbiji i varaju investitore. I dečko kad je vidio o čemu se radi, otišao je i prijavio se u Vizbadenu Nemcima, razgovarao je sa njima i ovde u ambasadi, više su ga puta posjećivali istražitelji i dobio je zaštitu kao svedok. Radi se o prevari koju su organizovali Izraelci, konkretno, znači firma u kojoj on radio i koja je držala te call centre. I on je bio sklonjen u Sofiju i tu su ga ubili. I Nemci istražuju njegovu smrt. Radi se o momku od 34 godine koji je navodno imao infarkt, ali u pitanju je bilo ubistvo. I kako funkcionišu ozbiljne službe? BND ima ozbiljan sad problem jer je to lice bilo pod njihovom zaštitom. Kako je on ubijen? Ko je u Srbiji pokrivao i pratio njihov rad i njihovo sretanje? To nije moglo da bude bez naše službe. Naša služba je morala da ili ga je ona pratila i namestila ili mora da zna koga je pratio i namestio. I to je izuzetan problem sa kojim se mi također suočavamo. Samo pokazuje razmer ukoliko se kriptovalute u Srbiji, ne samo kriptovalute, nego digitalne prevare i digitalni kriminal razvija. I da smo mi jedan od svetskih centara za tako nešto. I nije ni čudo jer je digitalizacija Sorošev projekat, globalistički projekat. I Srbija je odavno odabrana kao jedna od tačaka za razvoj digitalizacije. Ne zaboravite da je Microsoft otvarao ovde predstavništvo poodavno, jedno od prvih predstavništva u svetu van Amerike. 3 su u tom trenutku bile, jedan je bio u Beogradu. I naši softveraši koji imaju talenta za to su širom sveta vrlo uspešni, ali nažalost koristi se izuzetno i u kriminalnim aktivnostima. Pa i mnogi ove aplikacije koje se koriste za tajnu komunikaciju, poput Sky-a, naši softveraši su uključeni bili u pravljanje takvih aplikacija. Pa i ona aplikacija za trgovinu drogom, isto smišljena kod nas. To su, tako da i digitalni kriminal, pored šverca kokaina, mi smo tu u svetskom vrhu. Znači, te dve stvari definitivno smo, ono, nažalost, postali po tome prepoznatljivi. Da se vratim na slučaj ovih niških hakera. Morate sad da shvatite, Amerikanci izuzetno su sistematični. I oni vrlo dobro razvrstavaju slučajeve. Neće nabiti jednu optužnicu sa ogromnim brojem lica, nego će tačno po segmentima razdvojiti. Jedna optužnica su hakeri, druga optužnica je Belivuk, treća optužnica su perači para, četvrta trgovci drogom i tako dalje. Ja sam već rekao na vezu između Antonija Stojiljkovića i ovih prevaranata sa Bitcoinom iz Niša i Veljka Belivuka. A evo sad dodatno da pojasnim. Pošto je Antonije Stojiljković od početka, kako je uhapšen, tražio da bude izručen i naravno posjećivali su ga iz američke ambasade i kontaktirali njegovog advokata, vlast je znala da je on odlučio da propeva. Znali su da je na vezi sa Rastom i zbog toga je 5. oktobra i uhapšen Rast. 21. oktobra je Aleksandar Vučić rekao da će udariti maljem u glavu mafiju, misleći pre svega na Veljka Belivuka. On je znao da Veljko Belivuk seče glave i pre toga, ali je tada morao da reaguje zato što je znao da je problem za njega. Morao je da se opere jer je znao da je Belivuk sljedeći, a on je kopča koja vodi do njega. I ako izbacite tu kopču, neće moći da vodi do njega i on se tako sačuvao. Ali Belivuk je, znači, njegov. Pokušano je njegovo ubistvo više puta. Kako nisu uspeli kriminalci, 4 pripadnika beogradske policije su pokušala decembra meseca 2020. da ga likvidiraju. Kad ni oni nisu uspeli, jer nije stao Belivuk kad su hteli da ga zaustave, pokušana je likvidacija u Crnoj Gori, pa i kad to nije uspelo, pokušali su i ovde i na kraju su ga iz FBI uhapsili da ga sklone na sigurno. Problem sa Belivukom je nastao 2019. kada je palo 800 tona kokaina na kojim su bile nalepnice, 800 kila, pardon, kokaina kada su bile nalepnice Gavrila Principa. Nalepljene, mislim, to je njegova navijačka grupa, šatro navijačka grupa Principi. I jasno se znalo da će ići na Belivuka. Sad sećate se kako je krenuo rat između Škaljačkog i Kavarčkog klana zbog 200 kila drogi. Ovde je palo 800 kila. Kao što je palo u Crnoj Gori 1400 kila, odnosno tona i 400 kila. Zamislite, 4 puta više droge. Rat između Škaljačkog i Kavačkog klana i dalje traje, 60 mrtvih ima. A ovde je palo 800 kila. Koliko mrtvih će ovde da bude? To je ključno pitanje. I mnoga ubistva koja su se i dešavala tokom 2020 imaju veze sa tom drogom. To je ozbiljan problem. Ali nema čoveka, nema problema. Belivuk je morao da nestane, ali operacija Belivuk ovog ubistva nije išla kako su i Vučić planirao. Amerikanci su mu sačuvali život i to je veliki problem. I tu dođemo do jedne važne teme. Ko hapsi po Srbiji? Znači, mi hapsimo kad neko vređa Vučića na Twitteru, to da. Ili kad Vulin ode, hapsi onog čoveka što ima azil za pse, da je navodno maltretirao životinje. Ali ozbiljna hapšenja nikad mi ne radimo. Znači, našli će da likvidiraju kriminalca kad imaju problem, ali da ga hapse i da ga sude nema šanse. I to je jako bolno za Vučića da li je FBI hapsio. Sjećate se da je nastala panika kad je Stefanović rekao pitajte Kristofera Vreja, direktora FBI za komunikaciju putem Sky aplikacije, ko je koristio te telefone. Pa je Vučić morao da kaže ne, niste vi razumeli Stefanovića, on to nije rekao, nije FBI hapsio. Pritisao je njega da on sam kaže isto da nije rekao da je FBI hapsio. Ali ajde vidimo zaista ko je uhapsio Velju Nevolju. 4. februara uhapšen je od strane pripadnika SAJ-a. Imate i slike kada idu na uviđaj u bunker, vodi ga i ovi SAJ-a. 4. februara u ranim jutarnjim časovima je isporučen Antonije Stojiljković, na aerodrom ga vode pripadnici SAJ-a. Znači, koincidencije ne postoje. Simbolika je jasna. Znači, kao što Miloševića izručujete na Vidovdan, kao što razne druge stvari, oni vole datume. Tako i ovdje. 2 datuma su se poklopila i jasna je poruka šta je. Znači, poruka koja ide Vučiću je vrlo, vrlo jasna zašto je isti dan sve to odrađeno. A ko je SAJ? Ajde vidimo ko je SAJ. Na čelu SAJ-a se nalazi Spasoje Vulević od 2005. godine. Odavno ispunio uslove za penziju, niko nije mogao da ga smeni, iako su pokušavali svi prethodni ministri. On je pod direktnom kontrolom Amerikanaca. On je samo formalno zaposlen u MUP-u Srbije. Čovjek koji je prvi policajac ovih prostora, koji je završio Akademiju FBI-a, 233. klasa. I ako se sjećate slike kada je ministar policije tadašnji Nebojša Stefanović bio u posjeti FBI-u, ko je bio sa njim? Spasoje Vulević. Imate ga na slici, ali ga nemate ni u jednom mediju, ni vlasti, ni opoziciji. Ne pominju njegovo ime. A znate gdje stoji Spasoje Vulević? Znači, Kristofer Vrej, levo od njega je Nebojša Stefanović, a desno, pored Kristofera Vreja, je Spasoje Vulević. Znači, Spasoje Vulević je desna ruka Kristofera Vreja za Srbiju. Glavni čovjek njegov za Srbiju. Jer šta će on u delegaciji naše policije, znači on i Stefanović, u FBI-u? Valjda je logično da ide, recimo, direktor policije. Ili što nije išao Vesko Milić kao načelnik gradskog supa ili šef UKP-a, neka veća formacija u delegaciji. Jer SAJ je jedna jedinica u okviru MUP-a. Da li postoji slučaj da je bilo gde u svetu neka jedinica policije, da njen šef bude sa direktorom FBI-a? Ne postoji. Spasoje Vulević je jedini takav čovjek u svetu. Znači, jedna jedinica je šef i on je u delegaciji MUP-a. Kad je već on u delegaciji MUP-a, on bi morao da stoji pored Stefanovića. Ne može da stoji pored Kristofera Vreja. On je, znači, iznad Stefanovića jer je on sa desne strane Kristofera Vreja. I on nije u delegaciji srpskoj, nego je on njihov čovjek na tom sastanku. I to je jasno kao dan. Znači, iz te fotografije se sve savršeno vidi i zaključuje. A šta radi SAJ u Srbiji? 2 osnovna posla su da čuva ambasadu Amerike i ambasadora Amerike i ambasadu Izraela. Te 2 ambasade su jedna preko puta druge, znači ulica ih deli. I to im je osnovni zadatak i osnovni posao. Ali znate šta je tu zanimljivo vezano za ovaj slučaj baš? Pa neki 30 metara odatle se nalazi lokal u kome je Marko Miljković preuzimao kriptovane telefone za celu Belivukovu grupu, Sky telefone. Znači, SAJ sve to naravno ispratio, odnosno Amerikanci. A u radijusu od 100 metara odatle živi praktično ceo državni vrh. Preko puta su Dačić, Zorana, tu je odmah gore Ana Brnabić. Svi su, znači, tu. Ceo državni vrh se nalazi u radijusu od 100-tinjak metara vazdušne linije. Kad povučete prečnikom krug, moćete da ih sve nabrojite i pobrojite. Gde se odvijala ta primopredaja kriptovanih telefona. I toliko oko toga ko je hapsio Velju Nevolju i ko stoji za hapšenja. Naša država je htjela da ga ubije, a ne da ga hapsi. Imate sad jednu drugu savršenu paralelu. Najveća zaplena u istoriji droge u Crnoj Gori. 1400 kila, tona i 400 kila. Izađe ministar policije Crne Gore i kaže mi nismo ni vodili ovu akciju, ovo su sve odradili stranci, dali nam informaciju i mi smo samo izvršili hapšenje. Znači, on nema taj problem kao Aleksandar Vučić, on je čovjek lepo rekao jasno. Jer, pazite, i nemoguće je da policija Srbije ili policija Crne Gore isprati brod iz Argentine, Brazila, Kolumbije ili bilo gdje i da ga prati gdje sve staje, gdje se preuzima droga. Znate, jedan brod izbaci drogu, drugi je pokupi na otvorenom moru, pa opet izbaci, pa je treći pokupi. Znate li kako to funkcioniše? To može da prati samo DEA, ne može da prati naš MUP. Ali u ovom slučaju konkretno, crnogorska policija je napravila jednu grešku. I ta greška nije slučajna, nego namerna. Izvršili su hapšenje i zaplenu droge pre nego što je došao naručilac posla, čija je droga da je preuzme. Na taj način su ga spasili. To vam je kao kad je palo ona tona i po koliko je palo u Rumuniji. Kad su naši dojavili provaljena akcija, ostavljaj drogu, beži, da ne bi popadali ljudi koji su radili. Jer tu kako funkcioniše DEA, sad morate da shvatite. DEA sarađuje sa policijom. Ona ne vrši nikad direktna hapšenja. Ona sve to isprati i javi lokalnoj državi. I prati reakciju. Kako se oni pehu na tihoj vatri. Sad zamislite da vi kažete nema veze što je DEA javila i da kao izvučemo tu drogu. To je nemoguće. S druge strane FBI radi, vidite, drugačije. On se direktno uključuje i direktno ima ljude svoje na terenu i direktno vrši hapšenja. Sjetite se posle Dextera naslova početkom juna da su došli istražitelji FBI i doneli spisak za hapšenje. I inače, dosta tu ga ima i sukoba između američkih službi, jer FBI i CIA rade zajedno, što je logično, jer CIA selektira i obučava rukovodeći kadar FBI-a, a sa druge strane DEA je suprotstavljena njima. I naravno, američke službe, ima ih 17, u obaveštajnoj zajednici su međusobno, ajde da kažem, u zavadi, i to su ozbiljni rivaliteti jer se radi o ozbiljno jakim službama. Kao nekada kod nas što su bile službe isto tako zavađenje, jer prirodno i normalno kad imate službu zamislite da sve one rade zajedno, pa oni su jači od države. Jedini način da se iskontrolišu jeste da budu međusobno suprotstavljene, kao i da postoje frakcije unutar tih službi. I to je jasan i logičan način funkcionisanja. E sad, da se vratim na slučaj ovih nestalih hakera. Ono što je jako opasno za Aleksandra Vučića jeste što se Ksenija Krstić obraćala lično njemu sa molbom da ih ne isporuči. Ona se plakala, molim vas, nemojte, spasite nas vi, nas zaštitite. Nije se obratila Maji Popović koja je nadležna, ministarki pravde, nego direktno Aleksandru Vučiću. Da li to znači, to onda ne da li znači, nego sigurno znači za Amerikanca da si ti taj koji ih je sklonio. Znači Vučić je taj koji uslišio njenu molbu i sklonio je. To je za njega strašno veliki problem. Znate, kako će on iz ovoga da se izvuče? Mi mislite da to tako možete kažete Amerikancima, ljudi su isparili i nestali. Pa znate koje probleme će da otvore. Koji sad problemi čekaju i njega lično kao političara, ali nažalost i sve nas, zato što mi imamo tu nesreću da je on naš predsjednik i da čitavo to njegovo kriminalno okruženje upravlja našim životima. I oni će gledati da trguju nama da bi sebe spasili. I da nas izdaju i propasti da bi sebe spasili. Tu je izuzetno bitno pomenuti kod tih kriptovaluta i prevara i trgovine narkoticima, znači lice koje niko ne pominje ovdje u javnosti, radi se o Nenadu Kovaču zvanom Neši Roaming. I ja sam jedini koji govori o njegovom kriminalu i koliko on zloupotrebljava državne organe, odnosno državu Srbiju i putem Bus Plusa i putem pljačke preko GSP-a i Telekoma, 5 milijardi mu je mesečna faktura prema Telekomu, ljudi. To je tolika količina novca, a on paralelno sa tim trguje kriptovalutama i pere novac. Još od Darka Šarića na ovamu uključenju pranje novca od narkotika. I kako je moguće da se nijedan medij u Srbiji, nijedan političar ne sme da izgovori njegovo ime? A recimo, sad nedavno na simpozijumu povodom izborne prevare u Americi, bave se Nenadom Kovačom. Znači, tamo sam relevantan izvor informacije i mene pominju, ali ovdje ne bi se setio niko da napiše ni slovo, pa zato što plaća sve medije i sve političari i sve političke stranke i svi sa njime sarađuju. I to vam je sistem. Vučić, Đilas, oni su nebitni. Oni se menjaju. Oni uzimaju samo svoj tali deo kolača, ali Mišković, Kostić, Neša Roaming, oni traju večito. Oni ostaju. Razna lica i službi, oni ostaju. I oni rade svoj kriminal, samo je pitanje kome će da odvade i da daju. To su političari koji su klasični glumci. I dobro naplate tu svoju glumu, mnogo bolje nego i vrhunski hollywoodski glumci, jer se radi o neviđenim ciframa, ali su opet samo glumci. Prava moć je tu i mi moramo taj sistem upravo da promenimo. Jer nećemo da država Srbija bude država kriminala. Mi smo toliko preterali sa kriminalom da smo postali smetnja celom svetu. Pazite, znači to više i oni koji su instalirali ovdje taj kriminal i podržavaju ga i oni kažu, brate, ovi su ludaci, preteraševi, šta radi. Gotovo, ići će da sve to počiste, posklanjaju, ali nažalost i nas da zatrpaju saturu, jer mi smo kriminalna država koja ne zaslužuje da postoji. To je ta opasnost sa kojom se mi suočavamo i mi to moramo da sprečimo. Pomenuto suđenje, znači koje se vodi u Dallasu, radi se o sudu u Teksasu, znači severni distrikt Teksasa, sudi sudija Jane Boyle, koji je federalni sudija tog okruga Teksasa. A tužilac je sin Modi, koji je pomoćnik tužioca za tu oblast, a tužilac Prerak Šah je pomoćnik američkog državnog tužilaca za severni Teksas. I pokrenut je postupak, već je Stojiljković svedočio, odnosno pristao na saradnju sa američkim tužilaštvom, postupak državljanina Amerike, lica iz Kalifornije, koji je na zajedničkoj optužnici i samo se čekaju da isporuče i ostale, da bi išli dalje. Da bi išli dalje ka ljudima iz vrha vlasti. I to je suština. Gde su ti bitcoini i u kakvom su sve kriminalu korišćeni ti bitcoini? Koji teroristi su kupovali oružje sa tim bitcoinima? Koja droga se plaćala sa tim bitcoinima? To je ključni problem i ključno pitanje. Svi ovi slučajevi su umreženi i svi su slučajevi uvezani. Samo su različite optužnice jer oni ne rade kao naše tužilaštvo pa da nabiju 100 lica na optužnicu, jedne za otmicu, druge za ubistvo, treće za trgovinu drogom i mala dela i velika dela, svi zajedno na istu, pa da napravite postupak koji ne možete da sudite. Nego su vrlo precizno razdvojili sve postupke i sude segmente po segmente, a svi segmenti čine veliku sliku, odnosno veliki puzzle i velike slagalice. Sad bih trebao za kraj da objasnim kako funkcioniš uopšte Bitcoin, odnosno kriptovalute. I zašto je njima potreban Kristijan Krstić koji je izrudario te kriptovalute. Kriptovalute poput Bitcoina zasnivaju se na blockchain tehnologiji. Blockchain tehnologija predstavlja znači umreženi lanac, gde se svi nastavljaju i čine jedan neprekidni lanac koji vi možete da pratite. I isključivo zato su potrebne kriptovalute koje su na blockchainu, zato je odgovarao OneCoin Ruže i Gnjateve, jer je ona na drugoj tehnologiji, nije blockchain i ne možete da pratite. Jer blockchain vam je kao drvo života. Tačno imate ceo rodoslov od momenta kad je izrudaren, dok god postoji, dok god je opticaju, kod koga je se nalazio i za šta je korišćen. I zato treba lice koje ga je izrudarilo. Jer oni nisu kupovali bitcoine, nego su ih rudarili. Ono je neophodno da kaže kako je zaveden taj bitcoin. Jer bitcoin ima svoje ime. Vi ga zavedete. Nećete ga zavesti na svoje ime i prezime, nego ćete uzeti određeni naziv koji ste mu smislili. To može da bude, ne znam, Blue Sky, Silver Lady, Coca-Cola, kako god to ćete da nazovete. Olovka bitcoin. Šta god želite vi stavite kao nik, nadimak bitcoina i taj bitcoin pod tim nazivom egzistira. I svaki korisnik kako mu pristupa, ako ima šifru koja može da pristupi. Ako 10 puta unesete pogrešnu šifru, prekida se lanac i bitcoin nestaje. Ograničen je broj bitcoina koji postoji u svetu i zato je skače cena jer se izrudarilo preko 70% do sada bitcoina. Ono što ne shvataju svi mahom kriminalci koji su ušli u taj bitcoin, ne shvataju da je blockchain tehnologiju usmislio mnogo veći prevarant od njih. Jer vi morate da shvatite kako to funkcioniše. Naime, bankarski sektor, naravno, koji operiše novčanim transakcijama je pod kontrolom. I oni kontrolišu svaku finansijsku transakciju. Dolar kao svetska valuta je pod kontrolom i oni to mogu da isprate. Ali imaju jedan veliki problem. Ogromna je siva zona. To je ogromna količina keša koja je van bankarskog opticaja. Sad, recimo, stalno se pominje koliko Amerikanci upumpavaju dolara i štampaju dolara. Zamislite koliko hiljada milijardi dolara se nalazi u slamaricama, zakopano. Pa pogledajte da sad nalaze zakopanu bura do Pablo Escobar sa 100 miliona. Znate koliko ljudi uzelo i zatrpalo u slamaricama, čuva novac, znači u kešu kod kuće ili negde sakriven. Imate i ozbiljne kriminalce koji imaju milijarde koje su sakrili, a imate i obične ljude koji ne veruju prosto bankama i čuvaju taj novac van opticaja. I to je za one koji kontrolišu novčane tokove, takozvana siva zona, i to je za njih problem. Jer kešu je teško ući u trag. I keš je najslobodniji način plaćanja. I onda su smislili kako da pokriju i pokupe tu sivu zonu putem bitcoina. I navukli su upravo njih koji drže ogromne količine keša u sivoj zoni da prebace novac u bitcoin. Sad sećate se kad je krenula ta frka sa hakerima, pardon, sa prevarantima koji su radili bitcoin prevaru, da bi upravo pomogli njihovom slučaju, Siniša Mali je doneo zakon. Siniša Mali je predložio, Narodna skupština izglasala zakon krajem 2020. godine koji legalizuje trgovinu kriptovalutama upravo da bi napravili pokrivalicu kako je trgovina kriptovalutama kod nas legalna. I nije sporna trgovina kriptovalutama, sporna je prevara. Prevara je i kod nas krivično delo kao i svugde u svetu. I osmišljeno je da kad imate kriptovalutu, 10% platite poreza i to je legalizovan novac. Na taj način su smislili kako će da operu pare. Sad recimo reći će Danilo Vučić i Andrej Vučić da su kupili bitcoine za $5 pre 11-12 godina, 2010. 2011. I sad je to skočila vrednost i to odatle im 30 bitcoina imaju, odatle im 12 miliona evra, na primjer. Ali to je priča za budale, jer oni ne shvataju upravo što kažem, drvo života. Kada Kristijan Krstić otključa kaže kako se zavede taj bitcoin, vi tačno znate i možete da isplatite. Jedan je završio u Kolumbiji, u Peru, u Meksiku, u Boliviji, kupovana droga. Drugi je završio kod Tešića, a Tešić je kupovao oružje. Treći je završio u Kini. I tačno možete da ispratite gde je koji bitcoin završilo i šta se radilo sa njim i koji je kriminal rađen sa njim. I onda možete da pohvatate ceo taj lanac, a sa druge strane na kraju će svi ti bitcoini biti oduzeti. Znači kad vi prijavite, kad držite 100 miliona zakupanog keša, možda ga imate, možda ga nemate, valja naći taj keš. A kad imate bitcoin, onda apsolutno znaju gde je, šta je i to će vam oduzeti. I to je ta prevara koju su smislili mnogo ozbiljniji igrači i kako će se završiti. Zato se primičemo polako kraju toj prevari, kako se završava to rudarenje, kada će ići preuzimanje tih novčanih tokova. I opasna je blockchain tehnologija i to nije smišljeno znači, na korist ljudi, nego upravo na većoj kontroli. Jer onog trenutka kad to bude masovno, jer oni idu na izbacivanje keša. Keš je za obične ljude najslobodniji način plaćanja. Kada bude digitalna valuta zamenila keš, vi ćete tad imati keš, ali koji se vodi tačno na vaše ime. I onda možete da budete u problemu kada sutra neki terorista se digne u vazduh, a ispostavi se da je $100 u kriptovaluti bilo nekada kod vas prošlo kroz račun koji ste dobili od 5. i dali 6. čoveku, vi možete da zaglavite 6 meseci pritvora zbog toga. Samo dok se ne utvrdi da li imate ili nemate veze sa tim. Znači, to je apsolutna kontrola da se zna šta kupujete, da mogu da vam blokiraju mogućnost da kupujete i da trgujete i uopšte da životno funkcionišete preko tih kriptovaluta. Zato je keš najslobodnija stvar. Znate? I to je... Zamislite šta je Bitcoin i šta je vrednost. Ako mi se sad dogovorimo, zamislite ogroman broj ljudi se dogovori da prihvata recimo novac iz monopola. I mi ćemo samo, kaže, to da prihvatamo. U kafićima, u restoranima, u prodavnicama, isključivo sa time plaćamo. Ostale valute nemaju vrednost, morate doći da ih zamenite kod nas. E to vam je Bitcoin i to vam je ta kriptovaluta. Zamislite narkodilere, kad bi rekli droga se kupuje samo u kamenčićima. Ne priznajem druge valute, vidite, zamenite za kamenčiće. Jer koja je tu količina keša u trgovini narkoticima? Samo da se tako zameni, jer najskuplje je pranje para. Pranje para je uvek skupo. Sjetite se filma Scarface. Al Pacino je, Tony Montana je, dok je donosio u banku, nije imao problema. I što je više donosio, to je bilo skuplje pranje. On kaže, ljudi, čekajte bre, pa valjda dobijem neki popust, vidite koliko para unosim. Kaže, ne, što je više para, veći je problem. Jer je teže oprati. Ali ti kad opereš, za to ne odgovaraš. Kad je krenuo sam da pere, tad je uhapšen. Tako i Darko Šarić, tako i mnogi drugi kriminalci. Jer im je mnogo skupo. Zna se koliko košta kod Rockefellera i Rothschilda u banci kad operete. 50%. I svi pokušavaju da se dovijaju, da peru negde jeftinije, da druge kombinacije smišljaju. E upravo i ti bankari, odnosno ti pravi gospodari koji se pitaju. Oni su smislili tu kombinaciju. Tu ne može Vučić da zaštiti, ne može bilo ko. Možete 100% da mu date, koga briga. Kad zna se ko ima moć i ko se pita. I džabe taj zakon je donesen i upravo da nasednu svi kao volovi, ne shvatajući da je celu tu priču smislio nekako mnogo ozbiljni prevaranski mozak nego što je njihov prevaranski mozak i da na kraju će se to da im pokupi. Sad su se svi polakomili, pokupovali bitcoine i kriptovalute i misle da na taj način legalizuju i operu pare, a u stvari ne shvataju da je to samo crtanje, da se tačno locira gde je novac, koliko ga ima i da im se to pokupi i oduzme. Sa druge strane, što se tiče ove optužnice, ići će proširenje, naravno, optužnice, jer moraju i druga dela da se stave na teret, jer ovo je i pomoć činiocu posle izvršenog krivičnog dela i ometanje pravde, znači s obzirom da su omogućili bekstvo, to su sve ozbiljna dela i naći će se još dodatne lica, uključujući i državne funkcionare Srbije koji su definitivno odgovorni, i Vučić, i Vulin, i Maja Popović, za ova krivična dela. A da shvatite šta se njima stavlja na teret, organizovana kriminalna grupa. Imali ste slučaj jednog pojedinca koji je za mnogo manju prevaru američkih državljana, Evropljan je jedan isto koji je isporučen, osuđen je na 2 puta po 10 godina za prevaru, 20 godina ukupno. Ali on je bio pojedinac i mnogo manji iznos bio u pitanju. Ovdje je organizovana kriminalna grupa. Za OKG vam, za organizovanu kriminalnu grupu vam treba minimum 3 čoveka. I kod nas, recimo, ako nekoga prevarite, vi možete se izvučiti uslov, nanogica, u najgorem slučaju godinu, 2, 3 je maksimalno koliko ćete dobiti, zavisnosti od vrste prevare. Ali ako ste organizovana kriminalna grupa, pa to vam je 10 godina. Minimum. Ne možete da se izvučete. Nema šanse da dobijete uslov, nanogicu ili bilo šta. Znači, tako i za trgovinu drogom. Ako vas uvate sa 100 grama, vi ćete dobijete godinu, 2, 3 maksimalno. Ali 3 godine, eto, znači, ona je za 120 kila dobio sad u Jagodini 4, što je skandal, naravno, toliko ljudi dobiju za 100 grama. Ali možete, znači, 3 godine da dobijete. Ako vam je prvo delo, sve zavisi. Ali ako ste OKG, organizovana kriminalna grupa, minimum 10. Znači, ovdje da je minimum 3, sad je puta 3 minimum, znači 10 godina. Pa na više. Zamislite sad ovdje da imate 11 lica na optužnici i da ćete dobiti još one koji su ih pokrivali. Jer taj koji je omogućio da u jednoj zemlji imate zaštitu da varate državljane druge zemlje, pa taj je šef u stvari organizovane kriminalne grupe. Kad imate tu organizovanu kriminalnu grupu, pa to je višedecenijska robija, svima zagarantovane doživotne kazne zatvora. To nema šanse da jedan okrivljeni se izvuče ispod 30 godina robija. Znači, onaj koji najmanje veze ima će dobiti 30 godina, a ovi svi su zakucani glavni na doživotne robije. I to je ta opasnost i zato je vlast u panici. Oni ne znaju, znate, to su idioti koji misle da se jede sve što leti, a ne shvataju sa kakvim su se igračima upetljali i u koliki su se problem uvalili. Ali mi imamo tu drugi problem, što oni su uvalili nas, jer mi nismo kriminalci, niti od nas iko ima koristi od njihovih kombinacija prevara i kriminala, samo imamo štetu i gubitak. Ne možemo mi još i da plaćamo te njihove cehove i penale. I ovdje je naša tragedija i suština svih naših problema, taj sistem koji je napravljen. On pljačka nas, jede, ali sve manje novca. Sve manje novca i zato se stalno izmišljaju nove prevare, kombinacije, ruše. Sada vidite zgrade po zaštitom države, jer nema više ni placeva da se gradi. Izmišlja se, završava se Beograd na vodi, sad će da dižu Adahu i Luku, Beograd novi, pa na kraju će i to da nestane. Gde će više da dižu zgrade? Šta će više da otimaju? Koji namet da nam stave? Ljudi, mi plaćamo 1000 dinara na 0 utrošenih struje. Izmišljaju nam stalno globe, takse, pa to je pljačka neviđenih razmera. Znači, neviđenih razmera, cede nas, mi ne možemo to da preživimo. Znate, to nema šanse više da se preživi. Pogledajte sa vakcinacijama, pa to je isto organizovani reket farmakoindustrije. I tome će doći kraj. Oni će na kraju između sebe krenuti da se jedu, jer nema više novca. I jedini način jeste da mi možemo dalje da živimo, da ispitamo prošlost. Da se podvuče crta, da se vidi šta je ko krao, da se uhapsi, procesuira, krivično osudi, zapleni se ta imovina i da se vrati od onoga od koga je oteta i da se vrati u budžet i da mi pokrenemo našu zemlju. I dok se to ne desi, nema nikakve promjene. Dok to ne budete vidjeli, dok ne vidite da su pohapšeni oni koji su nam upropaštavali živote, ništa se u Srbiji neće promijeniti. A to ne mogu da rade ove sudije koje sude po 40 godina, kojima se produžava kad trebaju da odu u penziju, pa ih biraju za predsjednike sudova, pa još 5 godina sude. Za sve to vreme se dešava taj kriminal. Ovi tužioci, ovi policajci, ovi pripadnici službe, pa oni su upravo stvorili taj kriminal. Pa imate 1/1 dokaz, znači da je ovaj Nenad Mladenović, što je priznao u Informeru i Kuriru u intervju, on je se obratio ambasadi Srbije kad je bio u Kini, ambasadi u Pekingu. Ispričao im je da je bio tamo, šta je radio, da mu je život ugrožen. U svakoj ambasadi imate pripadnike službi bezbednosti. To je dokumentovano, oni su tačno znali i šta su preduzeli. Cela 2018. 19. 20. ništa. Morao FBI da dođe da hapsi. Odnosno, preduzeli su, reketirali su ga. Reketirali su ga jer su znali šta radi i onda ajde rekao i mi da se utalimo da ga reketiramo. Čemu mi da se nadamo? Će takvi ljudi nešto da promene u državi, da će da rade svoj posao po zakonu i da će da rade u opštem interesu? Nema šanse. Znači, oni svi moraju da lete. Znači, jer je nemoguće sa ovim tužilaštvom, ovim sudstvom, ovim policajcima, ovim pripadnicima službi, ovim ljudima u katastru, u poreskoj upravi. To je nemoguće bilo šta uraditi. Jer su oni preko glave u kriminalu i samo su navikli na tako da rade. I zato mora to podvlačenje crte i promjena celog sistema. Sistem se menja kad se promene svi oni koji su u tom sistemu. To je jedini način. Nekad da se promene oni koji su na čelu sistema. Nego cela vertikala mora da se zameni. Bez toga ništa. I pošto su ljudi kvarljiva roba i pošto niko nikom ne veruje, jedini način jeste izjava koja upravo omogućava da se svi u lancu drže za vratove. I da ne može, kad dođete u iskušenje i kad neko napravi propust i pokvari se, mora onda da postoji ta vertikala koja će reagovati da sistem ispravi anomaliju, da on odmah odgovara. Jer lako će se čovjek pokvariti, znate, lako se napravi nova kombinacija. I da zamenite sve tužioce, sudije, za par godina će oni opet da povataju kombinaciju i sve policajce opet će da povataju kombinaciju. Ali kad imate izjavu i kad imate tako ustrojen sistem i kad imate prethodno iskustvo da su svi do sada koji su bili u kriminalu procesuirani, znači mi moramo da napunimo zatvore, mi moramo da gradimo nove zatvore, nema dovoljno mesta. Koliko ljudi mora da se nađe iza rešetaka, tek tada će nešto moći da se promeni. A ovdje je desetine hiljada ljudi za zatvor. Ozbiljan problem. I to da jurite samo one koji su ukrali od milion i više. Znači, mi nećemo stići, ko zna kada će stići na red oni koji su ukrali 500.000. Znači, ovdje ima mnogo onih koji su preko milion ukrali. I to je naša tragedija. Pa pogledajte Vučićeve kumove, 75 kumova, svaki ima 10 miliona pa naviše. Imate i kumove koji su milijarderi. Šta su imali? Dajte, molim vas, pa kad pričamo o onom crnom kešu, zamislite sad Kokeza da povuče samo ono što mu Vučić pripisuje 640 miliona, ima više. Ili recimo što pripisuje Đilas u 619. Njih dvojica kad bi kupili za te evre dinare i sklonili ih, pa pao bi, haos bi bio, dinar bi bio kao u vreme Deda Avrama, 1-1. Morala bi Narodna banka da štampa nove dinare i da ubaci. A onda kad bi vratili taj novac u opticaj, onda bi dinar toliko pao da bi risnuo evro na 500. Znači imali biste strašnu inflaciju, ne bi mogla Narodna banka tako brzo da povuče. To su samo spekulacije nekada kako su se rušili, na tome je Soros zarađivao pare. E mi to dok ne rešimo, ništa se neće promeniti u ovoj zemlji i mi ćemo nestati. Znači mi možemo samo da odlučimo šta ćemo, jer ovo neće stati. Znači ovo neće stati, oni će biti još gori i još luđi prema nama. Nestalo je sve manje para, morat će da nas cede dok nam ne uzimu sve živote. Bićemo podstanari u svojoj zemlji, primat ćemo po 62 vakcine, otrovat će nas, imat ćemo najgori vazduh, doći će ne Linglong i Zijing i Rio Tinto, nego će pootvarati trovačnica na svakome koraku. Podići će zgrade svukuda, neće više biti zelenila nigde. Radit ćemo ne za 300 evra, znači iscedit će nas da svi nosimo pelene. Nema nama izbora. Ili ćemo nestati. Ako to prihvatamo, pa mi zaslužujemo da nestanemo. Ako smo tolike kukavice, a bojim se da smo u ozbiljnom problemu, jer roditelji su izneverili svoju decu. Puštamo da nam deca idu u škole sa maskama, imaju, pa, znate koliko detetu u razvoju znači kad mu padne kiseonik. Nosi 5 časova masku, 6, 7, ima 30% manje kiseonika u krvi. Znate koji je to problem? A oni prave bahanalije, ispraćaje šatre, koncerte i žurke i bez maske svi uživaju široko. I mi to trpimo. Prosvetni radnici ćute, ne dižu glas. Lekari, bruka i sramota šta rade. Policajci, svi živi smo podbacili. I mi moramo se odbojno dozvati u pamet, jer su izazovi i problemi s kojima se suočavamo zastrašujući. Njih boli uvo, ove koji su na vlasti. Oni nemaju nameru da žive ovdje, oni gledaju da što više pokradu. Ove će dođu ovi Afganistanci i Pakistanci što su sad krenuli kao horda ovamo. Baš ih briga ko će živjeti na ovom prostoru. Ali mi, ako želimo da postojimo i dalje, ako ne želimo da sačuvamo ono što nama pripada, našu imovinu i našu državu, mi hitno moramo da reagujemo. I ne smemo da dozvolimo da i dalje o našem životu odlučuju isti likovi u zadnjih 30 godina. Znači, moramo se sabrati, okupiti, jasno staviti šta hoćemo, napisati, potpisati, overiti, izboriti se da ta izjava bude ustavna i zakonska obaveza i sve ih počistiti. Nemamo trećeg izbora, nemamo. Znači, ili nestati ili pobediti. Na nama je da utvrdimo, znači, šta želimo. Narod mora da se probudi, ali da shvati šta znači to buđenje. Znači, ne samo juriš i ne samo da sklonimo vlast, ovu sadašnju i Vučića, nego da promenimo ih sve po celoj dubini i da uvedemo odgovornost. U protivnom, ništa nam se neće desiti. Ja javno moram da apelujem sve ljude koji plediraju, koji se pojavljuju u javnom diskursu, koji idu i po YouTube televizijama. Ljudi, nemojte da falirate ovaj narod više. Ili napišite šta želite da radite i šta možete da pomognete ovome narodu i ovoj državi. To što pričate, potpišite i overite i garantujte, ili nemojte više da pričate jer ste i vi lažovi i prevaranti. Jer samo lažovi i prevarant neće potpisati to što govori i ima problem sa izjavom. Samo lažov, lopov i prevarant. Ako ste vi lažovi, lopovi i prevaranti, pa zašto onda trujete taj javni prostor? Pratite i dalje moj YouTube kanal. Uskoro slede nove emisije. Veliki pozdrav!